povećane cijene produženog boravka u gradskim školama te status učitelja i učiteljica koji su u njemu zaposleni bili su glavna tema današnje sjednice gradskog vijeća. Usprkos onim platnim razredima koji su izvješteni, koji su objavljeni, koji su mogli iščitati, evo, iz razgovora sa mnogim roditeljima sam shvatio da nisu sve kategorije uzete u obzir. Po tom smislu bi molio da se obrati na sljedeće, da se obrati na posebna pozornost na samohrane roditelje, na roditelje koji imaju jedno dijete u vrtiću, a jedno dijete u školu, pa onda nemaju pravo na opust. Upozorio je i na situacije u kojima roditelji mijenjaju smjene. Iz grada odgovaraju kako najvažniju ulogu u određivanju cijene ima upravo socijalna kategorija, a usluge produženog boravka koristi tek 10% roditelja. Ovo je, da još jedan put posjetim nešto što smo mogli imati besplatno, znači cjelodnevna nastava je otvorena ove godine. Nažalost, kod nas ni jedna škola nije to prihvatila, a mogli smo imati produženi boravak i sve ostalo besplatno. Nismo to prihvatili, to je tako. Iz opozicije traže povratak cijena na prošlogodišnju razinu, no i da se razmisli o statusu zaposlenih učiteljica. Uglavnom je riječ o mlađim osobama, ženama i majkama, kojima svake godine u lipnju prestaje ugovor o djelu i one ostaju bez posla, ne znaju da će na jesen doći raditi. Pa onda dodaje, nemaju egzistencijalnu sigurnost. Stoga smatra kako im treba ponuditi ugovore o radu na neodređeno vrijeme. Sve bi to bilo dobro da mi imamo sad reformu poreznog sustava koji kaže da će vlada ukinut prireze, znači ukinut ono što nije njihovo, što je lokalni jedinica, velikodušno će to ukinuti i onda kaže, sad vi dižite poreze. Lako je to sve pričati, idemo dići ovo, idemo dići ono, ali mislim da je ovo dobro složeno, dobro odrađeno. Svi roditelji su upoznati, znaju zbog čega su cijene i kako se cijene formiraju. Uz nastavu bilo je riječi i o vrtićima, ulaganju u dječja igrališta, komunalnim i prometnim rješenjima i pitanjima. Poseban je naglasak bio na vožnju u ulici Stanka Vraza. Je još uvijek nije riješeno pitanje sigurnosti prometa, odnosno neprilagođene brzine tijekom dana, pa sve do odmjeravanja količine konjskih snaga, razine testosterona u noćnim satima i posebno vikendima. Maksimalna brzina u gradu je 50 km, maksimalna brzina, što ne znači da možete i da trebate maksimalno voziti. Znači, uz vrtiće, škole i ostalo, a imamo ih jako puno u gradu, dozvoljena brzina je 30. I obilježili smo to. Ali ako imate idiota koji vozi 150, onda ne znam kako ga gradonačelnik može zaustaviti. Pa ni uspornikom. Uz prometne brojni problemi muče i stanovnike Podvinja. Kada i kako se može sanirati pristup mjesnom domu i ispred trgovine i iza na onom parkirališnom dijelu, jer je nezgodno i prilično nesigurno se i parkirati i pristupiti. Isto mi je tako na upit mojih sumještana zanima u kojem vremenskom roku, a planiranje proračuna je blizu, se planira izgradnja staze prema groblju. Što i kako sa onim iskrivljenim električnim stupom u samom središtu mjesta nakon one oluje. U Podvinju mi imamo sad u pripremi, ja se nadam da ćemo uskoro krenuti ove sa mini tržnicama na pojedinim mjesnim odborima, tako da je jedan od mjesnih odbora i Podvinje i to će biti upravo u tom dijelu o kojem vi pričate i taj dio će se uređivati. Nakon aktualnog sata i ovih rasprava usvojene su i ostale točke dnevnog reda, između ostaloga izvješća o radu i financijska izvješća gradskih trgovačkih društava.